Dobar vam dan. Gledate vijesti Osječke televizije. U Velikoj vijećnici Osječko-baranjske županije održana je konstituirajuća sjednica partnerskog vijeća tijela s 33 člana iz javnog, privatnog i civilnog sektora. Cilj vijeća je pomoći u pripremi i praćenju provedbe realizacije županijskog strateškog planskog dokumenta koji je trenutno u pripremi, a riječ je o svim kapitalnim investicijama koje bi se trebalo ostvariti u idućih 7 godina. Tako su nabrojani i elaborirani projekti poput gospodarskog centra, regionalnog distribucijskog centra za voće i povrće, projekt TOLT-a, ali i projekti poljoprivrede. Ideja je da županijski strateški dokument sadrži sve ideje i planove ključne za sve jedinice lokalne samouprave. Na Osječkom fakultetu agrobiotehničkih znanosti održana je uvodna konferencija projekta pod nazivom Apple Resist – genetska otpornost jabuke na toplinski i sušni stres uz formiranje preporučenog sortimenta za proizvodna područja kontinentalne Hrvatske. Provedba projekta pridonjeće povećanju prilagodljivosti i smanjenju ranjivosti hrvatskog agrara zbog sve izraženijeg utjecaja klimatskih promjena na proizvodnju jabuka, a kroz prijedlog sortimenta za proizvodna područja kontinentalne Hrvatske, istaknuo je voditelj projekta profesor Mato Drenjančević s Osječkog Fazosa. Trajanje projekta ukupne vrijednosti od gotovo 3,5 milijuna kuna, 3 su godine, a financirani sredstvima Europskog fonda za regionalni razvoj. Partner na projektu je Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu. Iz KBC-a Osijek i Gradskog društva Crvenog križa Osijek uputili su hitan apel svim dosadašnjim i budućim dobrovoljnim darivateljima krvi da se zbog smanjenih količina ove dragocjene i nezamjenjive tekućine koja spašava živote, što hitnije odazovu na Klinički zavod za transfuzijsku medicinu KBC-a Osijek radi popunjavanja zaliha. Već početkom tjedna situacija je sa zalihama bila na minimalnoj potrebnoj razini, a od jučer je na još nižoj pa su privremeno obustavljene sve operacije takozvanog hladnog pogona jer čuvamo krv za hitne operacijske zahvate, istaknula je vede predstojnice Kliničkog zavoda za transfuzijsku medicinu KBC-a Osijek doktorica Marina Samardžija. Osječka transfuzija opskrbljuje 7 bolnica s ovog područja, a do kraja će tjedna raditi produžena od 7 sati i 30 minuta do 19.30, a u subotu od 7 sati i 30 minuta do 14 sati. U Karancu se održava jedinstvena baranjska manifestacija koja ovaj tjedan okuplja zaljubljenike u prošlost i tradiciju, 9. Akademija Blata u ulici Zaboravljenog vremena. Tema ovog 9. izdanja je gastronomija nomada, a svi će zainteresirani kroz radionice moći naučiti kako se izrađuje nepečena cigla, kako sanirati zemljane kućice ili pak zidati krušne peći. Kroz kuhanje na otvorenoj vatri mnogi će imati priliku naučiti ponešto o takvoj vrsti kuhanja, kao i kroz tečaj keramike i lončarstva. Kao i prijašnjih godina, Akademija Blata uči o tradicionalnoj gradnji tipičnoj za Baranju, a kroz cijeli tjedan trajanja manifestacije želi se naglasiti očuvanje baštine. Završna večer bit će u petak, a će se praviti čergarska večera u kojoj možete uživati uz gutlje finog baranjskog vina i tamburaškog sastava, a tu je i izložba starih fenjera. Članovi Osječkog atletskog kluba Slavonija Žito imali su vrlo zapažene nastupe na državnom juniorskom prvenstvu koje je održano u Zagrebu. Na prvenstvu Hrvatske u atletici atletičari i atletičarke Slavonija Žita osvojili su ukupno 13 medalja i to 3 zlata, 4 srebra i 6 bronci, te su po ukupnom učinku bili 6. klub ovog natjecanja, a po broju medalja 3. Novi juniorski državni prvaci postali su Luka Kobović na 100 metara i Ivan Paravac u skoku s motkom s preskočenih 470 cm, te štafeta juniorki 4 puta 100 metara u sastavu Nikolina Čosić, Mija Wild, Luna Kalesić i Melani Bosić. Melani je ujedno bila i najuspješnija osječka predstavnica jer je još osvojila srebra na 100 i 200 metara te broncu u štafeti 4 puta 400. Sutra nas očekuje prijepodne djelomice sunčano vrijeme, a popodne promjenjivo uz lokalne pljuskove i grmljavinu češće u unutrašnjosti zemlje. U kopnenim predjelima puhaće slab do umjeren uz pljuskove prolazno pojačan sjeveroistočni vjetar te malo osvježiti. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 15 do 20, a najviše dnevne između 29 i 32 celzijeva stupnja. Gledali ste vijesti. Ponovno smo s vama u dnevniku u 18 sati. Do tada, lijep pozdrav!